Dobrodošli u priče uz koje upoznajete slatke zvjeriće. Ovo je priča o lisici Liki i mobilnom telefonu. Njeno tijelo crvena prekriva dlaka. Poznaje je šumska životinja svaka. Lisica ova Liki se zove i ima sjajan rep. Ponosi se njime jer je stvarno lijep. Svoje dane u druženju i igri provodi. Sve dok se, o ne, nešto čudno ne dogodi. A dogodilo se ovo, sada ću ti reći. Pa dobro zapamti pouku i moje riječi. Jednog dana sunčanog i divnog šetala je Liki šumom pogleda mirnog. Skakutala, uživala, cvijeće mirisala i brala. Sa sobom, kao i uvijek, vjevericu Viki zvala. A onda šta na pola šumskog puta vidi? Stvarčicu neku koja joj se jako svidi. Pa to vibrira, zvoni, blješti, svira. Liki video za videom gleda i bira. Jadna Viki vidi, ovo nije šala. Na čari mobilnog Liki skroz je pala. Više ne idu zajedno u šetnje šumom, jer je Liki zaokupljena ekranom cijelim svojim umom. Šta da radim, naglas razmišlja Viki, dok usput fini orah drži i gricka. Tad iza sebe začuje poznat glas. Dabar Dačo stigao je u spas. Ista se stvar dogodila i Patku Paju, pa je pola šume bilo na zadatku. Da ga osvijeste, da ga šumi vrate, da opet gleda kako cvijeće cvate. U tom trenutku Viki postalo je jasno. Morat će Liki podsjetiti da je druženje u prirodi krasno. Pozove je na piknik, sve najdraže donese. Samo ako mobilni na piknik ne ponese. I gle stvarno, stiže stidljiva Liki i izvini se Viki i kaže da nije htjela ni loša prijateljica biti, ni na odlaske u prirodu zaboraviti. Viki je zagrli i kaže da je sve u redu, a zatim prijateljice uz smijeh ručak pojedu. Od tog dana s prijateljima Liki vrijeme opet provodi, jer druženje u prirodi joj ipak najviše godi. Pogledaj naše ostale priče, pa upoznaj i druge zvjeriće.